Evo, znači nalazimo se kod makete minijature Bazilike Svetoga Petra iz Rima, koja je iza mene 5 godina rada u mjerilu 1:200, jako zahtjevan projekt, jako lipi projekt, sa jednim velikom guštom sam radio sve do sada i još ovo do kraja što ostaje. Nekoliko desetaka sati rada i onda ćemo izaći u javnost sa njom, jedina na svijetu, jedina od kamena, postoje još neke koje su od nekih drugih materijala, ali ovo je do sada sigurno najvjerniji prikaz Bazilike Svetoga Petra na svijetu. Ovo ti se zove mirna ruka.